Pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj kanal Anka Kohti u moj novi video. Danas pripremam turske pide, pa ostanite sa mnom do kraja da vidite kako sam to ja pripremala. Za tijesto sam koristila 600 g brašna, 200 g krompir pirea, 250 ml vode, 100 ml ulja, jedan suhi kvasac, jednu kašičicu šećera i jednu kašičicu soli. Tijesto sam miješala jedno 5-6 minuta. I kad sam ga umiješala, ja sam ga još jednom na brašnu izradila i ostavila da nadolazi. Dok tijesto nadolazi, ja ću pripremiti fil za tijesto. U tavu sam sipala ulje i dodat ću isjeskanu glavicu crnog luka. I u luk ću rezati 400 g kuhanog krompira. Sve ću to začiniti sa sol, biber i crvenom ljevenom paprikom. Polagano ću ovo malo da pržim, s tim što ću dodati još 100 ml vode i to ću ostaviti još malo da se kuha, tako da mi ne bude ovaj fil suhoparan. Kada fil budem završila, on treba i da izgleda ovako i ostavit ću ga da ohladi se. Ja sam također jedno 150 g španača sa jednom glavicom manje luka propržila na ulju i sad sam dodala 200 g tvrdog sira i dodat ću 200 g svježeg sira, možete koristiti samo svježi sir, ali gledajte da vam španač ne bude previše voden, da ne bi, kad budemo punili, da ne bude nam se pide previše raskvasile, da tako kažem. Tijesto je naraslo i ja ću ga sad sa malo više brašna da premijesim i podijelit ću tijesto na 8 dijelova ili na 8 loptica. Koristila sam također vagu da mi budu jeliste loptice. Negdje sam oko 115 g vagala i dobila sam 9 pida. Vi možete pripremati manje pide ili veće, sve zavisi kako ko je voli. Ja ću ih ovako samo malo da ih formiram i sad ću ovako sa rukama da ih malo rastanjim. Sad kad pide ovako oblikujem i rastanjem, ja ću da stavljam fil od krompira. Ovako rasporedim svugdje, malo ostavim samo sa strane da mogu da zatvorim i sad jedan kraj prebacim preko drugog i ovako pritisnim krajeve. Ove pide mogu da vam zamijene sendvič ako idete na neki piknik ili idete na neko duže putovanje. Može vam također koristiti da djeci pripremite užinu za školu. Da li ih jeli hladne ili tople, u jednoj i u drugoj varijanti su stvarno super. Ja dok napunim svo ovo tijesto, malo će i potrajati, tijesto ću među vremenu i da omekša, tako da nema potrebe više da ga ostavljate da odmara. Što se tiče punjenih pida, dragi moji, moram vam otkriti tajnu, moj favoricu punjene sa krompirom. A da sam ja prije pripremala više pide sa sirom i španačem, ali eto, nešto mi se svidjela ova više varijanta. Vi obavezno pripremite jednu i drugu i donesete sami svoj sud. Sad kad sam završila sa punjenjem, ja ću ih ovako sa prstima malo da išaram i malo ću ih razvući uzdužno i stavljat ću ih na papir za pečenje. Mogu se također samo išarati s prstima i ostaviti tako tu veličinu, ali meni su nešto ovako uzdužno baš izgledale cool i ja sam ih tako i formirala.
E sad kad sam formirala pide, ja ću mutiti jedno jaje, dodala sam malo i mlijeka i s time ću ih premazati. Može se također umutiti jedna kašika brašna sa mlakom vodom i s time također premazati. Sad kad sam ih premazala sa jajetom i mlijekom, malo ću ih ovako još sa prstima da išaram i posuću sa suzamom i lanenim sjemenkama. Ako imate sjemenke od čorokata, još bolje, ja ih trenutno nisam imala. Reru sam uključena na 200 stepeni i peći ću negdje oko 20 minuta. Sve zavisi od šporeta, kako će ja šporet peći. I evo pide od španača su već pečene. Sad ide drugi pleh u rernu. Ovako vruće pide sam premazala sa maslacem. Kako su samo mekane i fino pečene. Sad ćemo da prerežemo da vidimo kako izgledaju unutra. Dragi moji, pišite mi obavezno u komentarima koji su vaš favorit, da li pide punjene sa španačem i sirom ili punjene sa krompirom. I jedna i druga varijanta su, što se kaže, bolestan bih jeo. I evo pide s krompirom su također pečene, premazat ću njih maslacem. Da vidimo kako i one izgledaju iznutra. I s ovim završavam ovaj video. Dragi moji, nadam se da vam je se svidjelo ovo što sam ja pripremala. Ako jeste, ostavite jedan like, komentarišite ovaj video, dijelite moj video svojim dragim prijateljima. A mi se čujemo i vidimo u nekom narednom videu. Do tada želim vam svako dobro. Ćao, čao!